Startni broj 24, Šporin Jovan. Startni broj 24, Sporin Jovan, Konjički klub Dobrica i Grlo Ilka. Startni broj 24, Sporin Jovan, Konjički klub Dobrica i Grlo Ilka. Još jedan krug. Može. Startni broj 34, Pavlov Slobodan, Konjički klub Dolovac Dolovo i Grlo Lipica. Startni broj 34. Još jedan krug. Startni broj 34, Pavlov Slobodan, Konjički klub Dolovac Dolovo i Grlo Lipica. Godina, ako je to taj, Konjički klub Dolovac Dolovo i Grlo Cica, stara 2 godine. Sa uzde upravlja Saša 10 godina, a fijaker Vuče Cica, stara 2 godine.
Startni broj 33, Saša Stanković, Konjički klub Dolovac Dolovo i Grlo Cica. Idemo još jedan krug, ali... Šta će meni ti srdaci, da mi pale njeni